Jedno malo duže pitanje u kojem jedna naša sestra, ako ne ili ne znam, brat ili sestra, pita u pogledu, kaže, ako se ne varam u jednoj vašem odgovoru ste rekli da roditelji za života mogu djeci dati imetak na način da oni odmah postoji vlasnici istog. Ja bih sada da se dogovorim šta je čiji, ali kada ja umrim, da li je to dozvoljeno? Znači, pitanje je u pogledu podjeli miraza. Mi jesmo kazali i to i dalje stojimo iza toga da osoba koja se boji da djeca nakon smrti neće ispravno podijeliti miraz ili da će se ne je Bože posaditi oko miraza, čovjek ima pravo za života da podijeli svoju imovinu i da je prepiše svoje djeci da oni postanu vlasnici. Svakako, kao što kaže dio učenjaka, ako se radi o većim znači svotama i o većem imetku onda treba sodno kao što je znači mirazu islamu kao što je mirazu islamu žene znači čerke tog čovjeka dobivaju uvijek pola kao muškarci I tako čovjek i treba da podijeli svoju imovi, im, imovinu svojim sinovima i svojim čerima, muškarcima svojim sinovima daje duplo više od žena i od njegovih čeri i oni postaju vlasnici za njegovog života. To je u islamu poklon. Poklon postaje naši vlasnici onog momenta kada ga mi preuzmimo. Tako da svojoj djeci podijelimo i metak, oni postaju vlasnici i mi smo završili. Ne možemo mi njima reći, e ovako ćete podijeliti i mi kada umrijemo, ne. Kada se umri, dijeli se onako kako je gospodar zemlje i nebesa odredio. Prebroji se nasljednici, ima li još neko uz djecu da ulazi, može se desiti. Mi, nažalost, veoma malo i govorimo i veoma slabo se zna o nasljednom pravu. Pogledaju se ko su nasljednici koji ulazi u kategoriju nasljednika i zna se kom je koliko po Kur'anu dolazi u nasljedstvo. Tako da ne možemo mi, mi možemo u granci jedne trećine ostaviti vasijet. Nekome ko nije nasljednik. Vasijet može biti nekome ko nije nasljednik. Mi ne možemo ostaviti u asijet kako će se dijeliti nakon naše smrti. Nakon smrti to se zove miraz i dijeli se onako kako ga je uzvišeni Allah. Naredio greška je, mnogo grešaka ima u našem podneblju kada se dijeli samo muškarcima i greška je dijeliti i muškarcima i ženama isto. Znači to je greška, to je jasan kuranski ajet da kad su u pitanju samo djeca, muška djeca dobivaju duplo više od ženski djeci. U svakom slučaju, znači, a ako insan želi za svoga života da podijeli imetak, onda će ga podijeliti i da djeca postanu vlasnici za, znači, dok je još insan živ. Ako smo rekli, ako je veća imovina u pitanju, onda treba dijeliti na način da muškarcima, svojim sinoma daje duplo više od kćeri, pošto se one udaju, imaći svoje muževe koji će ih izdržavati i nemaju veliku potrebu kao što imaju sinovi koji moraju zasnivati porodice, ženiti se, praviti kuće i tako dalje. To je jasan kuranski propis. E, ako se desi da čovjek nije podijelio imetak, umro je, onda se dijeli onako kako je to Kur'an definisao.